veslat maraton. Ako misliš da si debel i slabo biće, javi veslo i dobit ćeš mišiće. Pa ćeš vidit kako je to dan, rijeko Neretvo vesla, stotine gusara. I neka grmi, i neka siva, Neretvom se pisma pliva. Velika se fešta sada sprema, nema toga osim Boga da pokvari slavlje neretvanskog šampiona. I neka grmi, i neka siva, Neretvom se pisma pliva. Velika se fešta sada sprema, nema toga osim Boga da pokvari slavlje neretvanskog šampiona. Bravo, gusari, ajmo, ajmo, ajmo! Upri! Bižića, ajde, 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 vozi, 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 ajmo! Stisni stablina, ajmo! Ajde, bjelovarci, ajmo! Bravo, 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 ajmo! Stisni! Ej, di si mali? Znači ludnica na Čeveljuški, prvi je prošao gusar Komin, druga stablina, odmah u Pariću, Argonaut Bjelovar, odlična utrka, bravo momci, bravo! I ko Komin prolazi? Stablina i gusari i Komin prolaze skupo i Bjelovar. Bjelovar se uvukao nevjerojatno nešto. 3 lađe su prošle kroz ovaj prolaz u stablini, ali tu se događa sad jedan problem. Vanjske strane gusara i Bjelovara nisu mogle vestati baš kao ni stablina koja je bila u sredini. I evo ih sve troje su prošle i nastavljaju u velikom ritmu prema Pločama. Kakva drama, kakva neizvjesnost u Crnoj Rijeci ovdje u stablini. 3 lađe su prošle kroz onaj most. Rekao sam malo prije da nema šansa, ali evo, demantirali su me odmah. 3 lađe su prošle, jedna pored druge. Mislim da je da vanjske strane nisu mogle vestati, ali 3 lađe su prošle.
Bjelovar se drži odlično. Bjelovar napada to prvo mjesto, ali čini mi se da je u ovom trenutku u prednosti ipak malo Stabljina po ovim zastavama njihovim, što vidim kako vijore. Stabljina je ipak, ja mislim, malo u prednosti odnosu na Komin i na Bjelovar. Idemo sada, znači, u samu skoro završnicu maratona, vesla se na onom širokom dijelu od Stabljine prema znate, cijeni slušatelji, da onda nije ostalo još puno maratona i ako se misli nešto pretjecati, to trebaju napraviti sada ili eventualno kad se izađe u Ploče na more na onaj široki dio za samog cilja. Velika borba, znači cijeli maraton, Komin i Stabljina ponovno su vozili odličnu utrku. Bjelovar je par puta posustao pa se vratio u borbu za treće mjesto. I na kraju, evo i Bjelovar do samog kraja ne da zadnji treću poziciju, nego se Bjelovar bori za prvo mjesto. Vjerovali li ne cijeni slušatelji, Bjelovar se bori za prvo mjesto. Stabljina je možda 100 metra prednosti u odnosu na Komin i Bjelovar. Eto, to je, možete zamisliti da koja je to drama ovdje u Crnoj Rijeci. Zanimljivo je vidjeti da Stabljina drži tu poziciju po sredini rijeke, ne žele male strelci za svoje ruke, a Komin pokušava ih malo, pokušava se također vratiti na sredinu, ali ne mislim to teško jer Stabljina ipak drži tu poziciju, ali Bjelovar ide previše kraju, ne znam zašto to radi, možda da neometano vestaju, da imaju nijedan zavljaj, a to će biti problem ovdje kad se bude spavalo ovdje u ulazi. I evo sada Bjelovar radi jednu grešku, možemo to tako reći, ili jednostavno staviti u razliku se iza Stabljine i iza uspostara. Znači, Usari Komin, Stabljina lađa se reklaže, Bjelovar odmah utakmicu. Bjelovar se vratio, znači, iza prve dvije lađe. Nije ustrajao u ovoj utrci, odnosno nije želio riskirati do ulaza u Ploče, nego su se vratili, očito žele očmenje došla se treće mjesto, a možda će to biti još jedan napad kad se izađe na sebe, znači u Ploče na to tamo. Usari Komin lađa, Bjelovar odmah na njih. Zaista je mjesto izgledati u Ploče ovdje. Možemo reći da je, kao sam već to danas rekao ranije, da je Bjelovar ljudi da se zaista Bjelovar ali ne jer sveće imaju Pekcija Metkovića sada stane pa došli u napraviti, a nije uspjeli da rezultat. Imali su dosta problema, bili su presjeti, a tako su vam ne varam presjeti i bili peti. Ne znam koliko će on biti osobno zadovoljan s tim, jer je to najtrofejniji trener maratona lađa, trener koji je navikao na medalje i na prva mjesta, pa nadam se da ćemo čuti njegove komentare, ako ne večeras na narednom stanju. Velika borba za prvo mjesto, dalje traje Usar Komin, Stabljina, lađa, pored lađe, Bjelovar i za njih. Zaista nesvakidašnja situacija ovdje na ulazu u Ploče. Nesvakidašnja situacija na ulazu u Ploče. Evo pozdravljamo naravno sve Pločane, sve Pločanke, sve Neretvane koji su ovdje. Vidimo tu na ulazu u Ploče da ima dosta ljudi. Navijači Stabljine vode svoje, navijači Usara Komin vode svoje. Bjelovar, zanimljivo što ima i Bjelovar svoje navijače ovdje, kako su oni došli, kako se to organiziralo, zaista ne znam, ali lijepo ih je vidjeti da navijaju za svoju ekipu koja drži treće mjesto bez problema. I evo ulazimo u ovaj uski dio ovdje, znači u Pločama, ko će ući prvi, ovdje još uvijek mogu vezati lađe uz lađu, to smo vidjeli već prijašnjih godina. Usari Komin i Stabljina jedni pored drugih. Usari Komin i Stabljina. Unutarnje strane Komina i Stabljine ovdje više ne vezaju samo vanjske strane. Hoće li se možda dogoditi da se skupa uđu u tim uđu? Zaista teško konzumirati do samog kraja. Zaista
često cijeni slušatelji organizirati do samog kraja. Rađe u Stadu Vestaju, ovo su već vidjeli prijašnjih godina kroz ovaj ovdje dolaz u sporte Vestaju jedni pored njih. Hoće li biti, kad se prođe ovaj dio i kad se izađe na more, znači do samog cilja u Pločama, hoće li biti napada od Komina ili Stabline, vidjet ćemo uskoro. Evo, prolaze od prvog mosta, znači Gusari, Komin, Stablina, Lađa, pored Lađe, na trećem mjestu je Bjelovar. Na trećem mjestu je Bjelovar. Gusar, evo ih, prošli se ispod prvog mosta, Gusari, Komin i Stablina, jedni pored drugi, prolaze ispod prvog mosta. Vestaju snažno, ali vestaju samo preko vanjske strane, unutarnje strane ne mogu vestati. Gdje naravno dodiruju se tu Lađa jedna od drugu i Stađari jedni druge dodiruju tako da nemaju prostora za vestanje. Evo nas, izašli smo mi tu na ovaj široki dio, znači na divnu ravninu. Ovo će biti zadnji pokušaj da Stablina ili Komin napadnu to prvo mjesto. Vidjet ćemo kako će se ovo odvijati cijenjeni slušatelji. Ali velika drama ovdje u Pločama na samom ulazu u divnu ravninu. Evo sad ćemo vidjeti tko će prvi izaći ovdje na ovaj široki dio do samog cilja. Da li će to biti Stablina ili Komin ili će skupa ući u ovaj široki dio. I evo, kao i većinu utrke, kao i cijelu Crnu Rijeku, Gusari, Komin i Stablina skupa ulaze na ovaj široki dio ovdje u Pločama. Ko će biti Lađa, još uvijek ne znam. To se sad samo događa Bjelovar pokušava napasti s unutarnje strane i Bjelovar ide. Pojde li Bjelovar na kraju? Bjelovar, Gusari, Komin, Stablina, dvije ekipe koje skupa ulaze ovdje u divnu ravninu u Pločama. Gusari, Komin, Bjelovar i Stablina, ko će biti prvi? Kakva drama, cijenjeni slušatelji, nadam se da ovo gledate na rivi za svojih balkona, prozor, odam i sve. Ali ovo je dosad neviđeno, da imamo svi Lađe koje su u samoj završnici i bore se za prvo mjesto. Mjesto nevjerojatno i neviđeno do sada na maratonu Lađa. Ko će prvi u cilju? Kakva neće? I Bjelovar! Bjelovar ulazi prvi u cilju. Pobjednici 19. maratona Lađa na Neretvi su momci iz Bjelovara, ekipa Argo Bjelovar. Što se ovo sad ovdje događa? Komin i Stablina skupa ulaze, a Bjelovar je vodeća ekipa. Bjelovar će biti kako sada stvari stoje, Bjelovar će biti prvak 19. maratona Lađa na Neretvi. Ovo ćemo morati provjeriti cijeni slušatelji. Da li su Stablina i Komin pustili Bjelovar u onom trenutku ili je Bjelovar vješto iskoristio ono što im se pružilo i kao prvi došao u cilj u Ploče. Ulaze Gusari, Komin i Stablina. Kako će ovo biti proglašeno svoje drugih, zaista ne znam, jer su skupa ušli u cilj po onome što smo mi vidjeli ovdje. Ono što je sigurno da je pobjednik 19. maratona Lađa, ekipa Argo Bjelovar, jedna nesvakidašnja situacija. Imamo prvaka koji nije iz Neretve, imamo ekipu koja nije iz Neretve, prvi put u povijesti maratona Lađa. Momci iz Bjelovara, ne znam što reći nego skinuti kapu do poda na ovome što su oni danas pokazali. Svaka im čast, vesali su cijeli maraton, bili su treći, par puta su učestvovali u borbi za to prvo mjesto i na kraju su evo došli prvi u cilj u Ploče.
Drugi su skupa ušli Gusari, Komin i Stablina, ne znamo naravno kako će se to sad regulirati. Udruga Lađara, Neretve i Sud, ko je na kraju drugi, ko treći. A četvrti, ako se ne varam, četvrta ekipa bit će Gospa Karnovska Krvavac. Za 5. mjesto bore se 2 metkovske ekipe, Crni put i Sveti Ilija Metković, a iza njih je Peratsko Blato. To je to što mi vidimo ovdje u Pločama na cilju. Slavi Bjelovar, cijeni suzdatelji Veslati Bjelovara slave. Nitko im nije davao šansu da će biti prvaci ovog maratona, ali eto, Bjelovar je iskoristio ono što mu se ponudilo i osvojio 19. maraton Lađa na Neretvi.